Pa ovako, moramo reći da situacija je složena sa afričkom svinjskom kugom. Naravno da preventivne mjere moraju postojati. Preventivne mjere se propisuju na temelju struke, veterinarske struke, ali isto tako i na temelju europskih smjernica koje smo mi u klubu i proučili. Također tražili smo naših kolega zelenih da nam kažu kakve su se mjere provodile u drugim zemljama, vrlo slične kao i u Hrvatskoj, to također moramo reći. Međutim, tu postoji jedan dublji problem. Kada vi imate ovakav potres unutar poljoprivrede, odnosno jedne grane unutar svinjogojstva sad u ovom trenutku, kada imate takav potres u sustavu koji je sam po sebi neuređen, koji je nesiguran, gdje su ljudi prepušteni zapravo ko fol tržištu, a to tržište je zapravo u potpunosti okupirano od HDZ-ovih uvozničkih lobija, e tada dobivate ovakav problem. I ja bi zapravo da gledamo ovu situaciju i ovaj prosvjed kao kap koja je prelila čašu ljudima koji su godinama izloženi krajnjoj nesigurnosti u uzgoju svinja. Ali ne samo njih, nego i svi drugi poljoprivrednika. Jer je ova država, umjesto da po uzoru na druge zemlje i Europske unije, ali i drugdje na svijetu, da planira poljoprivredu, da ljudi koji se bave uzgojem nečega znaju 5 do 10 godina unaprijed koje količine, kada, kome isporučuju. Da bi mogli naravno i planirati svoje investicije. Ne, oni su od godine do godine prepušteni određivanju cijena koje su redovito niže od onoga što zapravo bi njima omogućilo i ikakvu zaradu.